Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta For Kids. Današnja tema je važnost tjelesne aktivnosti za razvoj djece i sa mnom je danas Nikola Foretić, doktor znanosti, profesor na Kineziološkom fakultetu u Splitu, bivši rukometaš, danas rukometni trener. Jesam li nešto propustila, Nikola? Dobrodošao. Danas nisam, dobili smo otkaz. Da, sve to što ste rekli, plus ajmo reći kineziološki entuzijast. Iskustvo u sportu ne manjka. Ne manjka. Puno se govori o važnosti tjelesne aktivnosti u razvoju djece, ali mi se čini da roditelji zapravo ne znaju na koje sve to segmente ona utječe, na koja sva područja razvoja tjelesne aktivnost utječe. Svima je ona bitna, prvenstveno radi pretilosti, ali puno je tu nekih drugih faktora. Pa evo, koja su to područja na koje tjelesna aktivnost djeluje i zašto nam je ona važna od malih nogu? Jasno da danas u stvari je puna su nam usta na neki način pozitivnih efekata fizičke aktivnosti. Prvenstveno se tu misli na, ajmo to tako reći, neki utjecaj na antropološki status, znači na smanjenje potkožnog masnog tkiva. O tome se najviše priča jer je to najviše vidljivo, najbolje se osjećamo. A kad stavite to u kontekst djece, stvarno nacije u kojima su djeca aktivnija imaju i manje potkožnog masnog tkiva. Međutim, generalno fizička aktivnost je izuzetno zdrava, ne samo za razvoj čitavog niza motoričkih sposobnosti koji će sutra djeci omogućiti da lakše prođu kroz život bilo čime da se bave, ali je izuzetno važno i za razvoj ličnosti. Ja ću biti sad malo, ajmo to tako reći, prepotentan, nenamjerno, ali stvarno živim u uvjerenju kako ne postoji područje ljudskog djelovanja koje toliko može utjecati na razvoj, sveukupan razvoj sustava čovjeka, ajmo to tako reći, koliko može fizička aktivnost, odnosno kineziologija kao znanost, odnosno znanstvena disciplina koja se bavi proučavanjem pokreta, odnosno fizičke aktivnosti. Znači, samopouzdanje, samopoštovanje. Nemate psihološke ni jedne crte ličnosti kroz koju vi ne možete djelovati fizičkom aktivnošću. Sad, različiti su tipovi, različite su metode, različiti su pristupi, ali u pravilu, ja bih rekao, kad me pitali od svih utjecaja koje kineziologija, odnosno preko svojih metoda rada ili fizičke aktivnosti može utjecati, ja mislim da je psihološki taj to razvoj pozitivnih crta ličnosti ili poželjnih crta ličnosti, od suočavanja sa stresom do razvoja samopouzdanja, smanjivanja anksioznosti. I to nije sad čak i znanost dokazala na nivou osobnog osjećaja. To je dokazano na nivou biokemijskom, molekularnom. Pa koliko je nekako po tebi, u stvari, kada je neko optimalno vrijeme za krenut se baviti tjelesnom aktivnošću, odnosno nekim baš konkretnim sportom? I možemo li pretjerati, recimo, u nekakvom sportu, u dozi treniranja, evo, u doziranju treninga, kao dijete, pričam ne kao sportaš? Treneri mogu, roditelji mogu pretjerati sa svojim djetetom, ali dijete ne može. Znači, u spontanoj igri djeca se igraju dok se ne umore. Ko mali pasići. Spontana igra, to je onda i park, odlazak u park, na igralište, plaža. Sve ono u čemu praktički dijete bi normalno i zdravo dijete bi trebalo uživati, a to je pokret. Svi tipovi igara koji se događaju i socijalne interakcije aktivne do organiziranog sportskog treninga, praktički ja sam uvjerenja da od najranije dobi se ne može pretjerati ukoliko se prati nekakav normalan dječji razvoj. Djeca su vam ko sportaši, što više su aktivni, to su bolje utrenirani, traže više aktivnosti. I obrnuto, što su manje trenirana, što su manje aktivna, to traže manje aktivnosti. I traže nije pokrenut se. Tako je, dakle, nisu djeca probleme. Problem su prvenstveno roditelji i okruženje u kojem se živi. A okruženje su se danas promijenila i nekako mi se čini da su djeca sve manje motorički aktivna i da sve manje viđamo djecu po parkovima, na igralištima, nekad je to bilo normalno, ispred zgrade se igrao nogomet, košarka, rukomet. Danas toga nema, danas su ta djeca negdje drugdje.
pa što nam se dogodilo? Pa ja mislim da je jasno što nam se dogodilo, samo je pitanje kako se protiv toga boriti. Znači, s jedne strane imamo enormnu ekspanziju i razvoj tehnološke, u stvari, revolucije koja nas je ipak vezala stvorila inaktivnim svih nas. Posebno je došlo do toga da onaj dio zabave i igre koje su djeca nužno doživljavala kroz kretanje, danas doživljavaju kroz neke druge aktivnosti. Praktički djeca danas su enormno izložena medijima. Kad pričam medijima, ne pričam o televiziji, Novi TV, RTL-u, nego pričam o mobitelu, telefonu, pametnom telefonu, o televiziji, internetu i tako dalje. Znači, to je ekstremno velika izloženost koja u pravilu ima neke dobre strane, ali u kontekstu fizičke aktivnosti uglavnom ima negativne. I s druge strane, djeca kroz te vrste zabava doživljavaju isto neku vrstu sreće. Luči se endorfin, isto kao i u sportu, samo puno češće i sa puno manje truda i, ja bih rekao, neprirodnije. Se bori protiv toga? Koji je tvoj savjet? Vrlo jednostavno, prije su nas majke u naši i očevi za uši vukli doma, a ja mislim da je prvi korak da roditelji povuku djece za uši i potjeraju pod navodnike na igralište. Šalim se. Puno je načina, međutim, ja uvjeren sam da ne može bez sustavnog, da se ništa u stvari neće dogoditi bez sustavnog i strateškog upravljanja resursima. Prvenstveno da se poboljša infrastruktura i parkova i vanjskih igrališta, da se poboljšaju uvjeti rada škola sporta, da se u stvari, to je jedna strana, druga strana, da se poveća svijest. I ovo što mi sad radimo je na neki način senzitiviziranje javnosti i pokušaj da se bolje osvijesti u stvari što je bitno. A bitno je da se djeca vrate u taj prostor fizičkog, u stvari, kretanja, što veće kretanja i igre. To je rješenje. Spomenuo si školu, odnosno sustav, i provodi se jedan jako zanimljiv projekt u Makarskoj zajedno sa 4Kidsom u suradnji s Kineziološkim fakultetom u Splitu, kineziolog u nastavi, koji upravo to radi se na povećanju tjelesne aktivnosti u školama, pa evo, možda nam možeš pojasniti čemu je riječ i evo, na koji način, kako se pokazao projekt, već duže ide. Pa sama ideja projekta u stvari nije nova. To je nešto što je temeljeno na nekim osnovnim principima univerzalne škole sporta. Ideja je da djeca u toj, ajmo to tako reći, fazi sportske inicijacije, dok se još biraju sportovi, iskustveno dožive što veći broj sportova i da ga imaju redovito, svakodnevno. Prvo pitanje, ako se ne varam, je bilo vezano uz to koliko djeca mogu. Ja sam uvjeren da mogu jako puno. Po doktoru Rajoviću, on kaže da dijete od 4 godine u stanju kretati se 12 do 20 km dnevno. Znate koliko je to? To je jako puno. Ali to vam samo govori da smo mi evolucijski izgrađeni da bi se kretali, a ne da bi sjedili. Problem je što smo mi 200.000 godina evolucije sabili sad u 20 ili 30 godina kvantno u inaktivnost. Možda će nekad naša kralješnica služiti tome da samo sjedi, još uvijek ne. Što se tiče samog ovog projekta koji je izvelog u nastavi, ideja je da djeca koja su u cjelodnevnoj školi praktički imaju svaki dan tjelesni. Mi smo došli nekako do razmišljanja danas kako je to neki ideal. Ja osobno mislim da bi to trebao biti standard. Taj projekt je, naravno, logično pokazao se vrlo zanimljiv djeci, zanimljiv roditeljima, zanimljiv učiteljima. Naravno, a i motoričke testiranja. Tako je, napravili smo i testiranja i testiranja su naravno pokazala da djeca koja su aktivnija, da u stvari praktički imaju puno veći utjecaj pozitivan na antropološki status. Ono što nismo radili, a trebali bi raditi u budućnosti, jer vas ja uvjeravam da djeca koja su fizički aktivnija u pravilu imaju
i puno bolje kognitivne sposobnosti. Znači, to je znanstveno dokazano. I to je jedan od razloga zašto bi roditelji koji se ne bave sportom, nisu nikad bavili sportom, a draga im je ta, ajmo reći, kognitivna strana njihove djece, pa uključite dijete u sport ili fizičku aktivnost, jer je neosporno kako kretanje razvija međumoždane sinapse. Uključi dijete u sport. Koji sport? Ima li nekakvo pravilo, evo, roditelji, pogotovo roditelji koji nisu sportski orijentirani, često možda odaberu neki krivi sport i što bi ti savjetovao roditeljima? Koji sport je izabrati za svoje dijete? I nekako meni se osobno čini da to uvijek mora biti nogomet i da je nogomet je sad vrlo popularan i da muški moraju na nogomet, a gdje idu onda djevojčice? Ima neka predstava, djevojčice ne bi trebali igrati nogomet. Ovako, neosporno je da je rana specijalizacija jedna od najvećih pogrešaka koju možete napraviti za svoje dijete. Znači, rano specijalizirati dijete za neki sport. To je ovo odlazak prerano nogomet u neki u jedan sport. Pa nije problem da dijete ide dva puta tjedno na nogomet. Ako će još dva puta tjedno plivati. I još jedan put jedno ići na atletiku i gimnastiku. Tako. Mi, nažalost, tog tipa, kineziolog u nastavi programa ili program univerzalne sportske škole, nemamo da možemo reći to je sustavno riješeno. Ali je moguće da vam dijete, ako već imate, pričamo o djeci, ja kad kažem sportska inicijacija, uvjeren sam da dijete prije 6. godine ne treba ulaziti u nekakav organizirani sport. Ima djece koja su spremna, većina nisu. Ali od 6. do 11. godine je vrijeme u stvari kad dijete mora biti izloženo što većem broju sportskih aktivnosti. Prvenstveno bazičnih sportova, znači to vam je plivanje, gimnastika i atletika. Nemojmo pobjeći od habitusa našeg podneblja, to su timske sportske igre, koje su isto tako ekstremno važne. Jer su praktički imaju taj izražen psihosocijalni aspekt. I onda tamo sa 11-12 godina vi možete postojeći čak i sustavi, ekspertni sustavi koji mogu procijeniti za koji sport je, ili aktivnost dijete naj, ajmo to tako reći, predisponirani. Kada dijete izabere sport, onda treba to pustiti trenerima da se s tim bave, a ne roditeljima. To je jedno od češćih. To je najveći izazov. Roditeljstvo u sportu. Svi misle da su veliki treneri i da znaju bolje od trenera. Treba li komentirati? Nećemo ulaziti ne. U tu temu. Ali me zanima, čini li ti se da su i klubovi krivo u tom pogledu organizirani? Da im je cilj uzeti to dijete dok je još malo, pa onda idu u te škole, ne znam, košarke, rukometa, nogometa, pogotovo timski sportovi, i uzimaju tu djecu dok su još najmlađi. I onda se ganja neki rezultat koji krivo onda na sve ovo drugo utječe i nekako od početka razvijamo djecu koja su orijentirana na rezultat, na pobjedu i ne mogu podnijeti poraz. Ili što utječe odmah i na neke razvoj ličnosti? Ja mislim da klubovi nisu uopće krivi. Klubovi su samo žrtve sistema. Oni da bi preživjeli moraju naplatiti članarinu. Da bi, logika sama kaže, što imaš više djece, imaš više članarina, automatski imaš veće mogućnosti financijske. Oni sportovi koji su popularniji, sad smo se uhvatili nogometa, nažalost ili na sreću, oni će prikupiti više djece, imat će više klubova. Međutim, sustav je, po mome mišljenju, ma ne po mome mišljenju, generalno po mišljenju struke, krivo, odnosno naopačke, nasađen. U pravilu, djeca bi trebala, kada dođu u klubove, biti prvenstveno odgajana i vrlo malo biti usmjerena na rezultat, a puno više na razvoj i učenje. Toga je u stvari jako malo. I automatski klubovi ganjaju rezultat, jer rezultat opet donosi neko financiranje, lokalno, županijsko, gradsko i tako dalje. I u stvari krug zatvoren, najbolji uvijek isplivaju, a ovi drugi preživljavaju. Ja mislim da je totalno pogrešno to i da bi u stvari opet sustavnim nekim smislenim radom, jer vi da bilo koga pitate u klubu bili vi htjeli ukinuti članarine, a da vam dolaze najbolja djeca, svak bi rekao da.
Da li vi smatrate da je natjecanje bitno? Većina će vam ljudi normalnih reći nije. Ali, kad dođete na mlađe kadetsko, onda vidite kako se treneri ponašaju, vidite kako se, ukoliko su djeca u kojem su stresu, i vi shvatite da praktički je to njima život biti ili ne biti, ali to je sasvim svejedno. Da vas pitam, ko je lani bio kadetski prvak Hrvatske? Ne znam pojma. Da. Znate li ko je doma? Dunjak, Ivano Balić, Pero Metličić, to znaju svi. Što ću reći? Trebalo bi bit tog sporta rada s mladima, bit stvaranje vrhunskih sportaša kroz jedno normalno odrastanje, a ne stvaranje kadetskog tima. To je totalno krivi princip. Onda vam se principi rada seniorskog sporta prenose na djecu koja nisu zrela, zato imate jako puno ozljeda, imate odustajanja, stresova, prednatjecateljske, postnatjecateljske anksioznosti, stvaranja nepotpunih ličnosti i sve ono što sport u stvari ne bi smio stvarati. Za kraj, pričamo cijelo vrijeme o djeci tipičnog razvoja. Što je s djecom s teškoćama? Kako je sport organiziran za njih, odnosno, evo možda malo da preformuliram pitanje, da li je kineziolog nakon završetka kineziološkog fakulteta spreman za rad s takvom djecom, s takvom populacijom i za pokretanje takvog tipa sporta? Sporta za takvu, evo. Ja mislim da nam svima jasno da nije, nažalost. Mi smo, sad, inače, ajde da malo izađemo iz teme, ali nije nebitno, splitska kineziologija ove godine slavi 70 godina ova institucionaliziranog obrazovanja i znači dugo smo tu. Čestitke. Hvala. Šta hoću reći, kroz to neko, ajmo to tako reći, svečano raspoloženje već mjesecima radimo različite okrugle stolove, predavanja i tako dalje. Većina ljudi, kad ih pitate sa strane, evo, neki dan Ivano konkretno, što misliš, šta se nauči na kineziologiji, a trebalo bi se u kontekstu rada i u sportu i u nastavi tjelesne i zdravstvene kulture. Prvu stvar koju je Ivano Balić rekao, na primjer, je komunikacija. Sad mi pričamo o djeci, znači mi ne učimo komunicirati, niti za rad sa pod navodnike normalnom populacijom ili zdravom populacijom. A kako ćemo mi uopće pričati o bilo čemu kad mi ne znamo ni sa, ne znamo, znamo, odnosno intuitivno ili neko se ajmo to tako reći, kroz praksu nauči. Nismo mi opremljeni za rad, nažalost, sa djecom sa posebnim potrebama. Nemamo posebne predmete, nemamo praksu, a nemamo ni uvjete. Ja mislim da je to, iz druge strane, ne postoji prava interdisciplinarna, pravi interdisciplinarni pristup ni u znanstvenim istraživanjima, ni u praksi, gdje bi se mi mogli kineziolozi povezati sa logopedima. Drugim terapeutskim strukama koje u stvari znaju što mi ne znamo i oni bi mogli od nas naučiti što mi znamo. I po meni je to jedini ispravan put. Jedan od načina je naravno da se uvedu predmeti, da se studente opet senzitivizira, jer dosta je naših studenata koji kasnije kad diplomiraju završe u tom prostoru i onda kreće edukacija iz početka. Zato mi je iznimno drago da smo evo od ove godine postigli suradnju s Kineziološkim fakultetom u Splitu na projektu Hembolin, na programu gdje zapravo opet dio studenata može doći i odraditi svoju praksu, odnosno vidjeti u praktičnom radu kako izgleda sport za djecu s teškoćama u razvoju. Evo, nadam se da će se suradnja nastaviti i u ovim sljedećim godinama. Ja, da je to apsolutno. Samo početak. Ideja je odlična. Jedna od stvari, neko će se pronaći u tome, neko neće, ali će svi dobiti taj input senzitivnosti prema toj populaciji koji definitivno fali u društvu. I to je jedan od načina da se praktički ta stvar zakotrljajmo, to tako reći. Nikola, hvala ti. Evo, s time završavam ovaj još jedan podcast. Hvala vam, dragi gledatelji, i vidimo se u sljedećoj epizodi.